Dobrodošli u proučavanje biblijskih lekcija. Boži blago so svima. Današnja lekcija nosi naslov kao gospodinu. Čitamo u otkrivenju 3.19 Sve koje volim, ja korim i kažnjavam. Budi dakle revan i pokaj se. Sve prednosti koje Bog daje, njegov su način da udahne gorljivost u naš duh, revnost u naše napore i silu u vršenju njegove volje. I upravo ćemo o toj revnosti govoriti i kako da živimo i činimo kao da činimo gospodinu. Prvi blok pitanja nosi naslov potreban je novi stav. Što trebamo naučiti iz Kristovih upozorenja protiv mrmljanja i dijelomične službe? Ovdje vidimo onaj primjer koji je Isus dao kad je dijelio talente. I vidimo jedan slučaj da je jedan koji je primio samo jedan talent, on je mislio na neki način da će on učiniti puno bolje, da će ga sačuvati. I to je bila greška, zato što on je trebao to koristiti. Znači, taj jedan talent koji je imao, nije trebao sakriti, sačuvati, jer on se kao bojao da će to izgubiti taj jedan. I, nažalost, znamo kako je bio odgovor kad se gospodar vratio. Kaže, Slugo zli i ljeni, znao si da žanjem gdje nisam sio i kupim gdje nisam vio. Trebalo je dakle da uložiš moj novac kod novčara pa bih ja podolosko povratio svoje sa kamatama. To možda izgleda ovako e, okrutno, na neki način od strane gospodara, ali zapravo to je realno i pošteno zato što on je taj talent nije ga koristio. Kaže, koliko njih se osjeća poput sluge s jednim talentom da je gospod strog, da žanje gdje nije posilio i da uzima što nije uložio. Ovo mišljenje je pitanje obmane opakoga. Jer što mi imamo, a da nismo primili? Ta od tebe je sve iz tvojih ruku primiši, dadu smo tebi. Treba biti jezik naših zahvalnih srca. Tako je, dakle vidimo da upravo sluga je taj koji na neki način mrmljao, i nije služio cijelim svojim srcem, nije bio revan u svojoj uh, službi Bogu. I iz ovog primjera isto vidimo, znači skloni smo reći da je nešto našom zaslugom stečeno, međutim to nije tako, to su sve darovi našeg dobrog oca nebeskog. Koje opomene Krist upučuje posebnom silom u ovim posljednjim danima povijesti zemlje? pa kao jedan simptom da kažemo posljednjih dana i upravo e, kaže bezakonje što će se više umnožiti ohladnit će ljubav mnogih e, kaže isus isto tako u otkrivenju ali imam protiv tebe što što si svoju prvu ljubav ostavio znači vidimo u današnjem vremenu nedostaje te ljubavi te revnosti koje, koje bi, koju bi trebali imati kao što je bilo na početku. Svi znamo kad smo se, kad smo poznali istinu, kad smo poznali Isusa i kad smo se krstili, mi smo bili revni, puni ljubavi i to je bilo pozitivno. I sad kaže Isus, vratite se tome, znači činite onako kao što ste činili u početku. Kaže, svojim utjecajem mnogi djeluju rušilački, iako bi s malo samo odricanja, usrednosti i revnosti mogli biti sile na pravoj strani, ali takva revnost se ne odražava bez napora i ozbiljne borbe. Tako je. I također, Isus od nas očekuje da revnosno nastojimo da se neprijateljima naše vjere ne daje prilika da likuju zbog mrtvila i otpadništva u našim redovima. Dakle, očekuje se, odnosno gospod očekuje od nas da budemo revni i upravo je revnost odlika koju trebamo tražiti što je podnoslo u drugog bloka pitanja. Pa kako Biblija predstavlja vitalnu važnost revnosti za Boga? Imamo nešto u psalmima, te ako nam nedostaje ova odlika, kako je možemo steći? Ovdje imamo pjesnički izraženo kao što je jelen čezne za vodom, izvorskom tako duša moja čezne za tobom, Bože. To je nešto što mi trebamo isto izgovarati svakog dana, kaže duša mi čezne, pa i gine za dvorima gospodnjim, srce moje, tijelo moje, kliču Bogu živomu. Jer ja znam namisli što sam ih ja s vama namislio, reći riječi gospodnja, namisli mira, a ne zla, da vam dadnem budućnost i nadu. Znači, gospod nam želi dati budućnost i nadu, želi da mi napredujemo u toj revnosti, ali moramo, kaže ovdje, se potruditi. Kaže, ima mnogih koji ne pružaju očigledne dokaze da su vjerni zavjetu učinjenom prilikom krštenja. Formalizam, težnja za počastima, u svijetu, gordost i samoljublje oslabili su njihovu revnost. Znači to je ono što nas može oslabiti. Njihova svijest se povremeno budi, ali oni ne padaju na stijenu Isusa Krista. Oni ne prilaze Bogu slomljena srca u pokajanju i priznanju. Oni koji u srcu osjete djelovanje istinskog obraćenja, otkrivaće u svom životu plodove duha. Hvala. I također kaže ovdje, zaista je potrebno da se u postu i usrednoj molitvi duboko ponizimo pred Bogom zbog tolikog opadanja revnosti i nestajanja duhovnosti među nama. Koje obećanje je dano svima koji žude da postanu poput Krista i zašto nam je Jakovljevo iskustvo vrijedno? Pa Obećanje koje nam je dao Isus nalazimo u Mateju 5.6 gdje kaže Blaženi gladni i žedni pravednosti jer će se oni nasjetiti. Znači mi trebamo čeznuti kao što smo prije spomenuli kao jelen za vodom i trebamo čeznuti za tom pravednošću koju nam Bog želi podariti. I kaže što on traži od nas? Bog traži pobožnost, odricanje, samo požrtvovnost, susjećanje prema ljudima i revnost za Boga. On čezna da vidi u ljudima duboku čežnju duše da spasi bližnje od nevjerstva i propasti. Povlašteni spoznojem velikih istina, mi bismo e, silom Duha Svetoga mogli postati živi kanali svjetlosti ovdje je u primjeru jakova Jakov znamo da se on bori on nije htio dopustiti da bog ode dok mu ne daje svoj dok mu ne da svoj blagoslov dok ga ne blagoslovi i tako mi trebamo čeznuti za time ne, ne možemo biti mirni da nas gospod ostavi takve kakvi jesmo nego mi trebamo čeznuti tražiti usrednom molitvom da nam gospod stvori novo srce i novi duh, kao što kaže ovdje u psalmu 51 i 10. Tako je. I upravo nam se daje savjet, kaže, uđite u svoju tajnu klijet, odnosno u svoju sobu, i tamo se u samoći obratiti u molitvi Bogu. Kao što si rekao iz psalma 51.10, čitamo, stvori mi o Bože čisto srce i duh pravi obnovi u meni. Kaže, budite ognjeni, budite iskreni. Usredna molitva ima veliku moć. Borite se u molitvi kao Jakov. Molite se i vapite ka Bogu. Kaže također u Gecimanskom vrtu, znači imamo primjer samog našeg spasitelja, sa Kristovog čela su kapale krvave kapi znoja. A učinite i vi jedan napor. Ne napuštajte svoju sobu dok ne osjetite da ste ojačali u Bogu. Zatim bdijte. Dok bdijete i dok se molite Bogu, možete biti sigurni da ćete izbjeći zamke koje je neprijatelj razapeo. Milost Božja će se otkriti u vama. Idemo na treći blok pitanja koji kaže revnost na dijelu. Što možemo naučiti iz podnesenih borbi i izvojevanih pobjeda vjernih svjedoka za Boga? Pa ovdje imamo jedan primjer, je Jeremija bio kao prorok koji je nosio i on je bio glasnik Božih riječi, Božjih poruka, a to nisu bile uvijek ugodne poruke. Zapravo njegova uloga je bio da on govori što nije dobro u narodu i kakav se grijeh čini i tako dalje i onda je došao do jednog iskušenja da je rekao u sebi pa neću više na njega ni misliti, niti ću govoriti u njegovo ime. Na neki način on je u jednom trenutku bio odustao od izgovaranja Božih riječi, ali nije mogo biti miran. Nije mogo ostati miran i Boži duh je bio puno jači i tako da je on ponovno progovorio i ponovno je je, znači, govorio Božju riječ opomene. Tako da vidimo da uvijek je bilo protivljenja. I bilo je u Novom zavjetu protivljena, vidimo i u Novom Zavetu apostoli, apostole su bili ti koji su željeli proslaviti Krista i oni su mogli činiti čak i čuda kroz Krista i tek onda su bi se smirili, ali protivljenje uvijek bilo. Ali bili su ustreni i revni za Boga i to je nešto što ih nije ovoga spriječilo da dalje rade za gospoda. Koja vrsta iskustva mora odjekivati u nama, dakle? Pa ovdje kaže u psalmu, pravedan si ti gospode i pravi su sudovi tvoji, svjedočanstva tvoja koja si zapovjedio, pravedna su i vjerna veoma. Revnost me moja izjede jer protivnici moji zaboraviše riječi moje, tvoja riječ prokušana veoma, zato je ljubi sluga tvoj. Kaže, ako se zajednica obuče u haljne pravde Kristova i oslobodi svake privrženosti ovom svijetu, pred njom će se ukazati zora svjetlog i veličanstvenog dana. Kad poruka Bože naiđe na protivljenje, on joj dodaje novu snagu da bi ojačao njen uticaj. Obdarena božanskom silom, ona će probiti sebi put kroz najjače barijere i triumfalno svladati svaku prepreku. Znači vidimo da Bog je taj koji može učiniti da mi možemo svladati svaku prepreku. Hvala. Evo imam ovdje i primjer jednog uh, Božeg čovjeka, starješine koji je radio u Božem dijelu. Kaže, cijelo njegovo srce je bilo u dijelu. Ušao je u novo polje rada i bio je spreman postaviti se na najponizniji položaj. Dakle, suprotno onome što neki zahtijevaju za sebe, koje kakve titule i položaje. Ne, on je bio spreman i za najponizniji položaj. Podnijeti svaku oskudicu, štedjeti, živjeti u siromaštvu, raditi od rano do kasno za dijelo koje je bilo u začecima. I na to bi svaki kršćanin trebao zapravo biti spreman. Znači, izaći iz svoje komfort zone i učiniti sve što je moguće sa njegove strane u korist Božeg dijela za rad u Božem vinogradu, jer znamo da još mnoge duše ne znaju, ne poznaju na pravi način spasitelja i pogotovo Boga stvoritelja. I naravno da će to biti, kao što smo čuli, protivljenja kao što je bilo i kod Jeremije kad je opominjao, znači to je bilo i ogorčenosti i mržnje i protivljenja koje su ljudi stalno pokazivali protiv njega kao i protiv i apostola, ali dakle Bog će dati novu snagu e, istini da bi ojačao njezin utjecaj <kuh> i obdarena na božanskom silom ona će probiti sebi put kroz znajeće barijere i triumfalno sladati svaku prepreku. Međutim, osim ove revnosti kako bismo mi trebali zapravo pokazivati, postoji i pogrešno usmjerena revnost. Pa idemo vidjeti u četvrtom bloku pitanja o čemu se to zapravo radi. Znači, koji su neki od načina na koji možemo biti u opasnosti da zastranimo pogrešno usmjerenom revnošću? Pa da, ovdje kaže da svjedočim za njih da imaju revnosti Božje, ali ne u skladu sa spoznajom. Znači, i kaže ovdje da sve mi je dopušteno, ali sve ne koristi. Sve mi je dopušteno, ali sve ne izgrađuje. Sad u tom primjeru mnogi možda čine grešku time što pokušavaju na neki način, oni smatruju, oni su revni, ali zapravo sa svojom revnošću su vrlo grubi ili možda ne taktični, ne mudri dovoljno, ne, ne na neki način da pristupaju sa ljubavlju i onda može to napraviti kontraefekt, da se tako izrazimo. Kaže, kad u, nes, u nedostatku duha i sile Bože uđu nova polja, neki od njih odmah počinju napadati druge verske zajednice misleći da će svoje slušatelje osvjedočiti u istinu ukazujući im na nedosljednosti popularnih crkava. Pa ja sam rekao sve istinu, ja sam sve rekao točno, to je sve istina. Pa je, on je rekao istinu, ali stvari o tome što način nije dobar. Kažu, u nekim slučajevima je možda neophodno govoriti i o tome, ali time se najčešće samo produbljuju predrasude protiv našeg dijela i zatvaraju uši mnogih koji bi inače slušali istinu. Kada bi ti učitelji bili prisnije povezani s Kristom, oni bi u božanskoj mudrosti znali kako treba prelaziti ljudima. Znači, jako je važno da, važno da tražimo od Boga mudrost kako prići ljudima, na koji način i, kad, i koji trenutak iskoristiti da možemo nešto reći za, za Gospoda. Tako je. Hvala. A sad ćemo vidjeti primjer Jehua. Da vidimo što je bilo pogrešno s njegovom lažnom revnošću. On je isto bio revan, ali na koji način? Što se tu zapravo pokazalo? Pa Jeho je imao je posla sa, znamo sa Ahabom, koji je bio uh, jednostavno uh, otpao, odnosno je bio potpuno uh, loš primjer, negativan primjer jer je, uh, jer je ovoga slavio Bala itd. i tako dalje. I jehu je sad rekao kao, gledajte, svi pođi sa mnom i gledaj moju revno za gospoda šta ću ja sad učiniti i onda on je na neki način e, rekao da se skupe svi proroci koji su bili ahabovi da kao on će sad služiti balu kao više nego što je ahab učinio znači htio je prevariti htio je prikupiti sve proroke da bi ih na kraju sve pogubio i tako da on je bio revan, kao to je bilo ispravno na neki način, on je pogubio poganske proroke, ali nije bio način na koji on pokazao kao sad ću ja biti revan sa tom lukavljušću, odnosno sa, sa prevarom. I postoje mnogi čije se religija sastoje od aktivnosti. Oni žele biti uključeni i imati zasluge jer su nešto učinili neko veliko dijelo dok se na male milosti koje grade divan kršćanski karakter nimalo ne obazire. Zaposlena užurbana služba koja ostavlja dojam da osoba čini prekrasan posao nije prihvatljiva Bogu. To je Jehov duh koji kaže, dođi gledaj moju revnost za gospoda, ugađa samome sebi, njegove osjećaje samozadovoljstva, ali sve to vrijeme duša može biti oskvrnjena kugom nepokorene, nekontrolirane sebičnosti. Da, nažalost se takve stvari također događaju i kaže pravom revnošću upravljaju načela i ona nije povremena. Ona je iskrena, duboka i snažna te prožima cijelu dušu. Spašavanje duša, interesi Bože kraljestva to su pitanja od najveće važnosti za ljude koji njeguju pravu revnost kršćanska revnost se ne ogleda samo u riječima nego u snažnim i djelotvornim osjećajima i postupcima ipak ona se ne pokazuje s ciljem da bi je drugi primijetili za razliku od ovog primjera kao što je Jehova. znači dođi pa ćeš sarti vidjeti kako sam ja revan i da vidiš što ja sve radim i tako jel ne samo jehu nego nažalost mnogi kršćani danas na isti način postupaju, da. Tako je. Nego je poniznost ta koja mora obilježavati svaki napor i mora se zapažati u svakom poslu. Kršćanska usrednost navodi na iskrene molitve i skrušenost, na vjerno ispunjavanje domaćih dužnosti. U obiteljskom krugu će se tada odražavati blagonaklonost i ljubav, dobrota i susjećanje, a sve je to plod kršćanske, kršćanske revnosti. Dakle to što netko čini na, na, očigled sviju određena dijela i izgleda revan u tome i tako dalje. Međutim, to nije nužno znak pobožnosti i prave kršanske revnosti, a Bog je onaj koji vidi naše srca i koji jako dobro poznaje naše pobude. Zato je jako važno da svatko od nas, kad ide u nekakav poduhvat za Božje djelo, se dobro preispita prvo s kojim to razlogom ja idem činiti, što je, želja mog srca u svemu tome zapravo. Kako se ne bismo našli laki jednog dana na mjerilima uh, Bože pravde i Bože istine. I još nam preostaje naravno Kristov primjer. Kako se proročanstvo psalmista u božanskoj revnosti ispunilo u Kristu? I što trebamo naučiti iz Kristove revnosti? Ovdje imamo u psalmu uh, taj opis nečega što je zapravo se kasnije dogodilo koji je bio Krist, on je bio u skladu i savršeno je živio sa, sa zakonom i kaže, jer mi izjede revno za dom tvoj i poruge onih koji se tebi rugaju name padoše. I bio je, bila je situacija kad je Isus ušao u hram Boži gdje su bili tamo trgovci i onih je sve rastjerao i kaže, jednostavno nije on dozvolio da oni čine, kaže, kuću oca mog kućom trgovačkom. I Krist je zapravo živio taj zakon, njegova čistoća i dobročinstvo, njegova posvećenost istini, njegova revnost za Božju slavu otkrivao je savršenost zakona. Znači ta njegova revnost, da, da on e, na neki način dokaže da to nije u redu što što se tamo čini, to je jedna druga vrsta revnosti koju zapravo e, vidimo da je u skladu sa božjim zakonom. On nije to nije bio poziv na nekakvu nasilje ili nešto na, da bi netko uzvratio, nego to je bilo čista opomena. Uh, jasna opomena da od Božeg uh, hrama ne možemo raditi sad nekakvu trgovinu i, i prodaju na taj na, način. Da ne možemo raditi ondje buku i metež. Dakle, to je mjesto sastajanja čovjeka sa Bogom. I ako to tako vidimo, tada nam neće pasti na pamet raditi buku i nered u Božim domu, već ćemo imati straho poštovanje prema tom mjestu i ponašati se u skladu s time. Dakle, vidimo da i sam naš gospod nije to dozvolio oni su radili znači trgovinu tamo ali također to je bila velika buka i metež i to se ne može nikako pa bio je tu i problem što su bili interesi zarada tako, uz tako, to tako. sve što su oni evo što se spomenula kaže revnost uvijek treba biti ujednačena pokazujući svetost karaktera tako. kao što je bio krist hvala koji apel krist upućuje svakome koji živi u razdoblju mlakosti Laodiceje, odnosno u današnjem vremenu Evo to je upućeno meni osobno, nama, sve koje volim ja korim i kažnjavam. Budi dakle revan i pokaj se. To je poruka Isusa našeg spasitelja koji nam je rekao iz ljubavi da on kažnjava i kori i samo jednog razloga, zato što nas voli, zato što nas ljubi. Ali kaže nam savjet, pa budi dakle revan i pokaj se. I onda na taj način neće biti potreban ukor, niti nikakvo kažnjavanje. Znači, u, u tom e, slučaju, ako budemo revni u pokajanju. Kad se govori o službi Bogu, pokazuju li ljudi istu revnost koju su prehodno pokazivali u službi svijetu? I evo možemo pročitati ove, e, ove komentari, sedmo sljedećanstvo. Za revno zajednice u ovo vrijeme, kad se, na, kad se kraj svemu toliko približio, ne bi trebala biti veće od one koji su pokazali pripadnici apostolske crkve. Revnost za slavu Božeg imena pokretalo je te učenike da svjedoče istinu s velikom silom. Zar naša srca ne trebaju gorjeti takvom revnošću i čežnjom da govorimo o ljubavi koja nas je iskupila, o Kristu i to raspetom? Zar se sila Božja i danas ne bi trebala otkriti još snažnije nego u danima apostola? Pa ako vjerujemo da živimo u posljednjem vremenu, zaista to bi tako trebalo biti. Nažalost, vidimo da to nije tako i sve nekako se okrenulo, <laughs> rekli bismo, na glavačke, znači sasvim je suprotno od onoga što bi trebalo biti. I proučavajući ovo, ako smo iskani prema sebi, vrlo lako možemo zaključiti da nam zaista nedostaje one prave gorljivosti i revnosti za Božje dijelo. Prvo što se tiče na, u vezi rada na našem vlastitom srcu a također i što se tiče rada u Božjem dijelu, rada za dobivanja uh, duša. I neka nam Gospod pomogne da imamo I upravo od... zbog toga, oprosti, se moramo pokajati. Tako zbog je. Te naše Tako neiskrene, možda nerevnosti, dovoljne vjere da možemo nešto učiniti iskreno kao gospodinu, ne, kao ljudima. I neka nam gospod pomogne da se možemo iskreno za to pokrati, da možemo uvidjeti gdje smo, u kakvom smo stanju i da u njegovoj sili možemo činiti dijela. Dakle, ne u svojoj, kako nas ne bi ljudska usta hvalila, već da bi mogli hvaliti i slaviti svoga stvoritelja koji je na nebu, uviđajući da je to zapravo njegov duh i da je to njegovo dijelo. Neka nam gospod u tome ja svima pomogne, ovo je moja želja i molitva za sve nas. Amen. Amen. Oče naš nebeski, hvala ti na svakoj prilici koju nam daješ, na svaki tvoj ukor i pouku koju nam želiš ukazati na to da moramo biti revni, da moramo činiti sve srcem i da zaista ljubavlju možemo bilo koje dijelo učiniti dobrim. Molimo te da nam pomogneš u tome jer u nama nema dobra, u nama nema snage ni sile da možemo to učiniti. Pomozi nam da te proslavimo na najbolji način, da možemo te odnijeti onima koji ne poznaju istinu, da te predstavimo na onaj način kao što si ti bio, savršen i savršenog karaktera. Molimo te da možemo dostići to dok još vrijeme milosti traje. Oprosti nam sve naše nedostatke i sve naše mane i molimo te da možemo sve ispraviti u tvojoj snazi i sili i zato te molimo to sve i zahvaljujemo u ime Isusova. Amen.